oproštenje Svete Marije Magdalene na Bilogorskom brežuljku u kapeli lijep je događaj za ovaj kraj i puno nam znači za ovu malu župnu zajednicu, ali Marija Magdalena koja je promijenila svoje srce susretom Krista, svima nam je zapravo zagovornica i poticaj da i sami promijenimo svoje srce susrećući živoga Boga. Ona je došla na grob još rano ujutro, kaže evanđeoski odlomak, za mraka, a taj mrak je i znak njezinoga mraka srca, koje se, kad ju on proziva imenom, posve rasvjetljava i mijenja. Evo, ovih dana ovdje je u župi Svete Marije Magdalene u kapeli vrlo svečano. Mnogi župljani su angažirani, mnogi dobročinitelji su se uključili, pa i ovom prigodom želim svima zahvaliti što su se uključili, posebno udruzi žena kapela, lovačkoj udruzi kapela i svima mnogim mještanima, vjernicima, župljanima, da bi ovaj dan ovdje bio svečan na obogaćenje svima, na slavu Božju, što je i cilj jedne vjerske zajednice i jednog puta ovim svijetom prema vječnoj Božjoj domovini. To nas sve raduje i obogaćuje i tako iz godine u godinu ove ljetne mjesece proslavljamo ovaj blagdan Svete Marije Magdalene. Pa želim i drugima poručiti, kada bude prilike, da se uključe i kada mogu posjete ovu crkvu, odakle je zaista lijepi pogled na sve strane, od početka planina Kalnik, pa Zagrebačka gora, pa Moslavačka gora, Papuk i zaista veličanstven pogled na sve strane. A i ova povijest burna kroz koju ova župa i crkva prolazi, sve od razdoblja prije Turaka, kada je bio ovdje i aktivan i razvijen duhovni i vjerski život preko otaca Pavlina i župe ovdje u kapeli, isto tako i kasnije sve prve knjige, odnosno arhivska građa od matica vjenčanih i krštenih koje se čuvaju ovdje u župi Svete Marije Magdalene sežu iz 1681. godine, pa sve do danas se može pratiti jedan kontinuitet župe i zajednice vjernika koji se okupljaju pod okriljem, zagovorom i zaštitom Svete Marije Magdalene. Pa radosno je takvo i lijepo okupljanje i što možemo drugo nego slaviti Boga.